Jednu cijelu kupaonicu smo morali adaptirati upravo radi ove greške majstora prije nas. Ostanite s nama, naučit ću vas kako tu grešku izbjeći. Radi se o stanu koji je građen prije 10 godina. Ne znam čijom greškom, nisam htio pitati, nisam htio ljudima sjedati na ranu. Je nakon farbanja dizan red pločica. Je li to bila inicijativa investitora ili neka greška u komunikaciji između građevinskih timova, nije ni bitno. Uglavnom, kad je došao zagrebački potres, naravno zgrada je 10 godina stara i ništa se nije dogodilo osim što je ovaj zadnji red pločica pao. Odnosno, pala je jedna pločica sa ovog gornjeg reda koji je lijepljen na farbani zid. Pala je točno u džakuzi kadu koja košta milijun nečega, koja je uzidana, koju se moralo načupat. Probali smo izbjeći cijelu tu priču pa naći istu takvu kadu i istu takvu pločicu. Ni to se nije dalo, prekopali smo cijeli Zagreb. Na kraju je investitor rekao, ma našta, ovo je krnjavo, rušite sve, radite na ovo. Čovjek je prošao sa ne znam nija koliko hiljada eura minusom, upravo zbog toga što je neko nekad lijepio na farbu. Nemojte nikad lijepiti pločice na farbani zid. Ono što trebate napraviti da to izbjegnete je ovo. Dakle, treba dobro narezati boju, ne tu budite strpljivi, treba poslije toga oprašiti i impregnirati, što ja ovdje nisam napravio, ali ovo je samo pokazno. I onda ide utapanje mrežice. Prvo nanesete malo deblji sloj ljepila, onda utopite mrežicu u to i onda na kraju izvlačite sa novim slojem ljepila i to vam je u stvari to. Ovo na kraju naravno opet impregnirate prije nego što ćete lijepiti keramiku. Ali u konačnici ovo je zid spreman za keramiku i ovaj zid nikad neće otpast, niti će keramika otpast s njega, niti će on otpast sa ovog sloja ispod. Naravno, to sve radite samo ako imate švanov gletar. Znači to radite sa bilo kojim gletarom. Inače pada pločica.